nekom. Zagrebačkog holdinga, podružnice Čistoća. Drage kolegice i kolege, da ne bi mislili ko sada vodi ovaj prosvjet, ja sam Đurđica Kahlina, koordinatorica sam koordinacije Saveza samostalnih sindikata Hrvatske. Kad sam rekla da pozdravljam sve ovdje nazočne, onda sam mislila na sve članove samostalnog sindikata radnika u komunalnim srodnim djelatnostima Hrvatske, sve članove sindikata hrvatskog vozača i sve članove novog sindikata koji su ovdje u prosvjedu i koji su u ovoj organizaciji. Zbog vašeg nezadovoljstva nerješavanjem problema na koje stalno ukazuju vaša tri sindikata, znači samostalni sindikat radnika u komunalnim i srodnim djelatnostima Hrvatske, podružnica Čistoća, sindikat hrvatskog vozača, podružnica Čistoća i novi sindikat podružnica Čistoća, ali i zbog vaših 1116 potpisa. Da je radnička cesta mjesto gdje bi oni danas trebali biti i čuti sindikalne zahtjeve. Ali i na njih dati odgovore na koje sindikati koji su organizirali ovaj prosvjed čekaju mjesecima, da ne kažem godinama. Za rješavanje evidentnih i krupnih problema funkcioniranja sustava, ali nije prihvatio naš poziv. Upozoravali smo stalno, dopisima, razgovorima, puni su nas mediji, nas i naših problema. Članovi uprave su bili ovdje na skupu radnika još u lipnju. Sve su čuli od radnika i sve znaju, ali ne rješavaju. Njihov je interes odgađanje. Da smo pozvani na razgovore, danas bismo situaciju izjednačavanja naših plaća rješavali za stolom, a ne bismo bili na ovom prosvjedu. Međutim, naš daljnji cilj je da sjednemo za taj stol i da do konca godine ispregovaramo da nam se plaće za početak iduće godine izjednače sa drugima. Ja ću reći samo jednu stvar. Vi u Čistoći imate dvostruki razlog za nezadovoljstvo. U Zagrebačkom holdingu svi radnici imaju razlog za nezadovoljstvo. Od kad je nove vlasti, koliko vam se povećala plaća? Smanjeno! Znači, godinu i pol dana nije bilo dovoljno da se o nečemu dogovore. Ono što je žalosno, kada ste vi u Čistoći počeli se organizirati i počeli nešto tražiti, onda su brže bolje počeli sazivati nekakve sastanke i sastajace da bi pokazali kako oni razgovaraju. Jučer nam gradonačelnik poručuje, pa i danas se razgovara sa sindikatima. Čuli ste puno riječi, prije svega od Zdravka i ostali kolegica i kolega, zašto se danas ovdje na ovih 5-6 stupnjeva u plusu grijemo ili smrzavamo. Ali ajmo poslati jedan pozdrav zviždukom i vau onima zbog kojima smo ovdje, a to je uprava Zagrebačkog holdinga, a to je gradonačelnik grada Zagreba. Danas
Danas ujutro u vijestima Hrvatskog radija gradonačelnik grada Zagreba poručio je svima vama da uprava Zagrebačkog holdinga razgovara, pregovara, kao što je i pred godinu dana poslala čestitku svim radnicima Zagrebačkog holdinga da u Zagrebačkom holdingu treba otpustiti 750 tisuća radnika. Kakva sistematizacija, kakve potrebe, pa što to jedno neoliberalnu upravu koju je postavio gradonačelnik grada Zagreba, vječiti aktivist, što to upravu zanima? Njih to apsolutno ne zanima. Htjeli su otpustiti radnike, nisu htjeli razgovarati o povećanju plaća, nismo im to dopustili, ali natjerat ćemo im da dignu plaće vama. Gradonačelnik je rekao još jednu zanimljivu stvar, već ste i čuli od mojih prethodnih govornika, da ovdje u Čistoći postoje i sindikati koji pregovaraju, postoje oni dobri sindikati. Konačno se odlučite. Da li ćete vi, odnosno sigurno ne vi, ali oni koji možda i nisu danas ovdje, podržavati takve sindikate koji se ulizuju upravi, ili ćete biti dio od onih sindikata koji doista žele izboriti vaša prava, koji doista su spremni ne samo stati na ovoj prosvjedu danas, nego učiniti sve što je u zakonskim okvirima moguće, pa ako treba i štrajkom izboriti prava. Za veća plaća upravo vama kao najmanje plaćenim radnicima u Zagrebačkom holdingu. Voditelju podružne Čistoća, predsjedniku skupštine i gradonačelniku gospodinu Tomaševiću, ovi sindikati nisu sindikati koji će vam lizati dupe, ovi su sindikati, oni će koji će s vama pregovarati.